Podršku na prošlo videa i da, da ću pokazati jedan cool glitch u Granny, a to je kako da se sakrijete u auto bilo gdje na mapi. To jest, ako ste... Fuck. Ako ste daleko od auta, možete se sakriti u auto i tako. Hajde dođi Granny. Čisto da se malo lovimo. I evo. Jebote, ja sam se prehladio. Ok, i sad kad ste pobjegli, uglavnom, kako se izvodi ovaj glitch, to jest, da, jel, kako se izvodi ovaj glitch, morate ući u auto i ići ovako prema naprijed, lagano, kao što ide, skroz lagano. I stiskati tipku za auto 100%, znači puno. I ovo rijetko kad uspije, tako da... Ako bude trebalo cijela vječnost, nemojte me kriviti jer to će biti tako, treba će biti cijela vječnost. Jer je teško. Ujebote. Što sporije hodate i što brže klikćete, to vam je veća šansa da će, da će raditi. Ljudi, kaštujte, radi glitch. Možemo se sakriti bilo gdje i sad ćemo pokazati da ovo nije nikakva laž. Evo, bacit ćemo ovo. Gurnit ćemo ovo. Granny, ajde dođi. Ajde dođi. I da, ljudi. I sad se možete vratiti na to isto mjesto gdje ste bili. Sad ćemo ona zatući zato što je već tamo i to je to. I evo ga. I to je to, ljudi, znači kao što vidite, cool trik. Ništa nije zgličano, samo to imate i to je to. Nemojte se približivati previše jer, kao što vidite, ovo će se desiti na... I eto ljudi, nadam se da vam se svidio video, ako vam se svidio, obavezno stisnite to subscribe dugme da dođemo do tih 1700 subscribera. Tako da ljudi, to je bilo to i pozdrav!